U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Rasprava. Allah je čuo riječi one koja se s tobom o mužu svome raspravljala i Allahu se jadala. A Allah čuje razgovor vaš međusobni, jer Allah uistinu sve čuje i sve vidi. Oni od vas koji ženama svojim reknu da im nisu više dopuštene, kao što im nisu dopuštene majke njihove, a one nisu majke njihove. Majke njihove su samo one koje su ih rodile oni, zaista govore ružne riječi i neistinu, a Allah sigurno briše grijehe i prašta. Oni koji ženama svojim reknu da im nisu dopuštene, kao što im nisu dopuštene majke njihove, a onda odluče da s njima nastave da žive, dužni su, prije nego što jedni drugo dodirnu, da jednog roba robstva oslobode. To vam se naređuje. Allah dobro zna ono što vi radite. Onaj koji ne nađe, dužan je da 2 mjeseca posti uzastopce prije nego jedno drugo dodirne. A onaj ko ne može, dužan je da 60 siromaha nahrani, zato da biste potvrdili da u Allaha i poslanika njegova vjerujete. To su Allahovi propisi, a nevjernike čeka patnja nesnosna. Oni koji su neposlušni Allahu i poslaniku njegovu bit će osramoćeni, kao što su bili osramoćeni i oni prije njih. Mi objavljujemo jasne dokaze, a nevjernike čeka sramna patnja. Na dan kad ih Allah sve oživi, pa ih obavijesti o onom što su radili, Allah je o tome račun sveo, a oni su to zaboravili. Allah je svemu svjedok. Zar ne znaš da Allah zna sve što je na nebesima i što je na zemlji? Nema tajnih razgovora među trojicom, a da on nije četvrti, ni među petoricom, a da on nije šesti. Nikad ih je manje, nikad ih je više, a da on nije s njima gdje god oni bili. On će ih na sudnjem danu obavijestiti onom što su radili, jer Allah sve dobro zna. Zar ne vidiš one kojima je zabranjeno da se sašaptavaju kako se vraćaju onome što im je zabranjeno? I sašaptavaju se o grijehu i neprijateljstvu i neposlušnosti prema poslaniku. A kad ti dolaze, pozdravljaju te onako kako te Allah nikad nije pozdravio i među sobom govore: trebalo bi da nas Allah već jednom kazni za ono što govorimo. Dovoljan će im biti džehennem, u njemu će gorjeti, a grozno je on prebivalište. O vjernici, kada među sobom tajno razgovarate, ne razgovarajte o grijehu i neprijateljstvu i neposlušnosti prema poslaniku, već razgovarajte o dobročinstvu i čestitosti i bojite se Allaha pred kojim ćete sakupljeni biti. Sašaptavanje je posao šeitanski, da bi u brigu bacio vjernike, mada to ne može njima nimalo nauditi, osim ako to Allah dopusti. A vjernici neka se samo u Allaha pouzdaju. O vjernici, kad vam se kaže načinite mjesta drugima tamo gdje se sjedi, vi načinite, pa i vama će Allah mjesto načiniti. A kad vam se rekne dignite se, vi se dignite, i Allah će na visoke stepene uzdignuti one među vama koji vjeruju i kojima je dato znanje, a Allah dobro zna ono što radite. O vjernici, kad hoćete da se s poslanikom tajno posavjetujete, prije savjetovanja milostinju udjelite, to je za vas bolje i čistije. A ako nemate, pa Allah zaista prašta i samilostan je. Zar vas je strah da prije savjetovanja svoga milostinju udjelite, a ako ne udjelite i Allah vam oprosti, onda molitvu obavljajte i zekat dajte, i Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah dobro zna ono što vi radite. Zar ne vidiš one koji prijateljuju s ljudima na koje se Allah rasrdio,
Oni nisu ni vaši ni njihovi, a još se svjesno krivo zaklinju. Allah je njima pripremio tešku patnju, jer je zaista ružno ono što rade. Zaklanjaju se iza zakletvi svojih, pa odvraćaju od Allahova puta, njih čeka sramna kazna. Ni bogatstva njihova, ni djeca njihova im nimalo neće pomoći kod Allaha. Oni će biti stanovnici u vatri, u kojoj će vječno boraviti. Na dan u koji Allah sve oživi, oni će se njemu zaklinjati kao što se vama zaklinju, misleći da će im to nešto koristiti. Oni su doista pravi lažljivci. Njima je ovladao šeitan i učinio da zaborave na Allaha. Oni su na šeitanovoj strani, a oni na šeitanovoj strani će sigurno nastradati. Oni koji se suprotstavljaju Allahu i poslaniku njegovu bit će sigurno najgore poniženi. Allah je zapisao: ja i poslanici moji sigurno ćemo pobijediti. Allah je zaista moćan i silan. Ne treba da ljudi koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju budu u ljubavi sa onima koji se Allahu i poslaniku njegovu suprotstavljaju, makar im oni bili očevi njihovi ili sinovi njihovi ili braća njihova ili rođaci njihovi. Njima je on u srca njihova vjerovanje usadio i svjetlom svojim ih osnažio. I on će ih uvesti u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, da u njima vječno ostanu. Allah je njima zadovoljan, a i oni će biti zadovoljni njime. Oni su na Allahovoj strani, a oni na Allahovoj strani će sigurno uspjeti. Progonstvo. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allaha hvali sve što je na nebesima i što je na zemlji. On je silni i mudri. On je prilikom prvog progonstva iz domova njihovih protjerao one sljedbenike knjige koji nisu vjerovali. Vi niste mislili da će otići, a oni su mislili da će ih utvrde njihove od Allahove kazne odbraniti, ali im je Allahova kazna došla odakle se nisu nadali i on je u srca njihova strah ulio, vlastitim rukama i rukama vjernika svoje domove su rušili. Zato uzmite iz toga pouku, o vi koji ste razumom obdareni. Da nije bio već odredio da će biti protjerani, Allah bi ih još na ovom svijetu kaznio, ali njih na onom svijetu čeka patnja u ognju. Zato što su se Allahu i poslaniku njegovu suprotstavljali, a onoga ko se Allahu suprotstavi, Allah će zaista strahovito kazniti. To što ste neke palme posjekli ili ih da uspravno stoje ostavili, Allahovom voljom ste učinili i zato da on nevjernike ponizi. A vi niste kasom tjerali ni konje ni kamile radi onoga što je Allah od njih kao plijen darovao poslaniku svome, nego Allah prepušta vlast poslanicima svojim nad onima nad kojima on hoće. Allah sve može. Plijen od stanovnika sela i gradova koji Allah poslaniku svome daruje pripada Allahu i poslaniku njegovu i bližnjima njegovim i siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, da ne bi prelazio samo iz ruku u ruke bogataša vaših. Ono što vam poslanik kao nagradu da, to uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite i bojte se Allaha, jer Allah zaista strahovito kažnjava. I siromašnim muhađirima koji su iz rodnog kraja svoga protjerani i imovine svoje lišeni, koji žele da Allahovu milost i naklonost steknu i Allaha i poslanika njegova pomognu, to su zaista pravi vjernici. I onima koji su Medinu za življenje izabrali i domom prave vjere još prije njih je učinili. Oni vole one koji im se doseljavaju i u grudima svojim nikakvu tegobu
zato što im se daje ne osjećaju i više vole njima nego sebi, mada im je i samima potrebno. A oni koji se uščuvaju lakomosti, oni će sigurno uspjeti. Oni koji poslije njih dolaze govore: Gospodaru naš, oprosti nama i braći našoj koja su nas u vjeri pretekla i ne dopusti da u srcima našim bude imalo zlobe prema vjernicima. Gospodaru naš, ti si zaista dobar i milostiv. Zar ne vidiš kako licemjeri govore svojim prijateljima, sljedbenicima knjige koji ne vjeruju? Ako budete protjerani, mi ćemo sigurno s vama poći, i kad se bude ticalo vas, nikada se nikome nećemo pokoriti. A ako budete napadnuti, sigurno ćemo vam u pomoć priteći. A Allah je svjedok da su oni zaista lašci. Ako bi bili protjerani, oni ne bi s njima pošli. Ako bi bili napadnuti, oni im ne bi u pomoć pritekli. A ako bi im u pomoć pritekli, sigurno bi pobjegli i oni bi bez pomoći ostali. Oni se više boje vas nego Allaha, zato što su oni ljudi nerazumni. Samo u utvrđenim gradovima ili iza zidina oni se protiv vas smiju skupno boriti. Oni su junaci u međusobnim borbama. Ti misliš da su oni složni, međutim, srca su njihova razjedinjena, zato što su oni ljudi koji nemaju pameti. Slični su onima koji su tu nedavno svu pogubnost postupaka svojih iskusili, njih čeka nesnosna patnja. Slični su šeitanu kad kaže čovjeku: budi nevjernik, pa kad on postane nevjernik, on onda rekne: ti se mene više ne tičeš. Ja se zaista Allaha, gospodara svjetova, bojim. Obojicu ih na kraju čeka vatra, u kojoj će vječno boraviti, a to će biti kazna za sve nevjernike. O vjernici, Allaha se bojte i neka svaki čovjek gleda šta je za sutra pripremio, i Allaha se bojte, jer on dobro zna šta radite. I ne budite kao oni koji su zaboravili Allaha, pa je on učinio da sami sebe zaborave. To su pravi griješnici. Nisu jednaki stanovnici džehennema i stanovnici dženneta. Stanovnici dženneta će ono što žele postići. Da ovaj Kur'an kakvom brdu objavimo, ti bi vidio kako je strahopoštovanja puno i kako bi se od straha pred Allahom raspalo. Takve primjere navodimo ljudima da bi razmislili. On je Allah, nema drugog Boga osim njega. On je poznavalac nevidljivog i vidljivog svijeta. On je milostiv, samilosni. On je Allah, nema drugog Boga osim njega, vladar sveti, onaj koji je bez nedostatka, onaj koji svakog obezbjeđuje, onaj koji nad svim bdi, silni, uzvišeni, gordi. Hvaljen neka je Allah, on je vrlo visoko iznad onih koji smatraju njemu ravnim. On je Allah, tvorac, onaj koji iz ničega stvara, onaj koji svemu daje oblik. On ima najljepša imena, njega hvale oni na nebesima i na zemlji. On je silni i mudri. Provjerena. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjernici, ako ste pošli da se na putu mome borite i da naklonost moju steknete, s mojim i svojim neprijateljima ne prijateljujte i ljubav im ne poklanjajte. Oni poriču istinu koja vam dolazi i izgone poslanika i vas samo zato što u Allaha, gospodara vašeg, vjerujete. Vi im krišom ljubav poklanjate, a ja znam i ono što tajite i ono što javno činite. Onaj od vas koji to bude činio, s pravog puta je skrenuo. Ako vas se oni domognu, bit će neprijatelji vaši i pružit će prema vama u zloj namjeri ruke svoje i jezičine svoje.
i jedva će dočekati da postanete nevjernici. Ni rodbina vaša, ni djeca vaša neće vam biti od koristi. Na sudnjem danu on će vas razdvojiti, a Allah dobro vidi ono što radite. Divan uzor za vas Ibrahim i oni koji su uz njega bili kad su narodu svome rekli: mi s vama nemamo ništa, ani sa onima kojima se umjesto Allahu klanjate, mi vas se odričemo i neprijateljstvo i mržnja će između nas ostati, sve dok ne budete u Allaha, njega jedinog, vjerovali. Ali nisu riječi Ibrahimove ocu svome: ja ću se moliti da ti se oprosti, ali te ne mogu od Allaha odbraniti. Gospodaru naš, u tebe se uzdamo i tebi se obraćamo i tebi ćemo se vratiti. Ne dopusti, Gospodaru naš, da nas nevjernicima staviš u iskušenje i oprosti nam, Gospodaru naš. Ti si zaista silni i mudri. Oni su vama divan uzor, onima koji žele Allaha i onaj svijet, a onaj koji leđa okrene pa Allah zaista nije ni o kom ovisan i on je jedini hvale dostojan. Allah će sigurno uspostaviti ljubav između vas i oni s kojima ste u zavadi. Allah je svemoćan, Allah mnogo prašta i on je samilostan. Allah vam ne zabranjuje da činite dobro i da budete pravedni prema onima koji ne ratuju protiv vas zbog vjere i koji vas iz zavičaja vašeg ne izgone. Allah zaista voli one koji su pravični. Ali vam zabranjuje da prijateljujete s onima koji ratuju protiv vas zbog vjere i koji vas iz zavičaja vašeg izgone i koji pomažu da budete prognani. Oni koji s njima prijateljuju sami sebi čine nepravdu. O vjernici, kad vam vjernice kao muhadžirke dođu, ispitajte ih. Allah dobro zna kako je vjerovanje njihovo. Pa ako se uvjerite da su vjernice, onda ih ne vraćajte nevjernicima. One njima nisu dopuštene, niti su oni njima dopušteni, a njima podajte ono što su potrošili. Nije vam grijeh da se njima ženite kad im vjenčane darove njihove date. U braku mnogoboške ne zadržavajte, tražite ono što ste potrošili, a neka i oni traže ono što su potrošili. To je Allahov sud, on sudi među vama, a Allah sve zna i mudar je. A ako neka od žena vaših nevjernicima umakne, i ako vi poslije u borbu s njima stupite, onda onima čije su žene umakle vjenčane darove koje su im dali namirite i bojite se Allaha u koga vjerujete. O vjerovjesniče, kada ti dođu vjernice da ti polože prisegu da neće Allahu nikoga ravnim smatrati i da neće krasti i da neće bludničiti i da neće djecu svoju ubijati i da neće muževima tuđu djecu podmetati i da ti neće ni u čemu što je dobro poslušnost odricati, ti prisegu njihovu prihvati i moli Allaha da im oprosti. Allah zaista mnogo prašta i on je milostiv. O vjernici, ne prijateljujte s ljudima koji su protiv sebe Allahovu srdžbu izazvali. Oni su izgubili nadu da će bilo kakvu nagradu na onom svijetu imati, isto kao što su izgubili nadu nevjernici da će se njihovi umrli i živi vratiti. Bojni red. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Allaha hvali ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. On je silni i mudri. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? O, kako je Allahu mrsko kad govorite riječi koje djela ne prate. Allah voli one koji se na njegovu putu bore u redovima kao da su bedem čvrsti. Kada Musa reče narodu svome: o narode moj,
zašto me mučite? A dobro znate da sam ja Allahov poslanik vama. I kad oni skrenuše u stranu, a Allah učini da iz srca njihova u stranu skrenu, Allah neće ukazati na pravi put narodu koji je ogrezao u grijehu. A kada Isa, sin Merjemin, reče: o sinovi Israilovi, ja sam vam Allahov poslanik da vam potvrdim prije mene objavljeni Tevrat i da vam donesem radosnu vijest o poslaniku čije je ime Ahmed, koji će poslije mene doći. I kada im je on donio jasne dokaze, oni rekoše: ovo je prava vraćbina. A ima li nepravednijeg od onoga koji o Allahu laž izdusi, dok se u pravu vjeru poziva? Allah neće ukazati na pravi put narodu koji nepravdu čini. Oni žele da utrnu Allahovo svjetlo u ustima svojim, a Allah će učiniti da svjetla njegova uvijek bude, makar krivo bilo nevjernicima. On po poslaniku svome šalje uputstvo i vjeru istinitu, da bi je uzdigao iznad svih vjera, makar ne bilo pravo mnogobožcima. O vjernici, hoćete li da vam ukažem na trgovinu? Ona će vas spasiti patnje nesnosne. U Allaha i poslanika njegova vjerujte, i imecima svojim i životima svojim na Allahovu putu se borite, to vam je da znate bolje. On će vam grijehe vaše oprostiti i u džennetske bašće vas, kroz koje će rijeke teći, uvesti, i u divne dvorove u edenskim vrtovima, to će biti uspjeh veliki. A daće vam i drugu blagodat koju jedva čekate, Allahovu pomoć i skoru pobjedu. Zato obraduj radosnom viješću vjernike. O vjernici, pomozite Allahovu vjeru, kao što su učenici rekli: mi ćemo pomoći Allahovu vjeru. Kad ih je Isa, sin Merjemin, upitao: hoćete li me pomoći Allaha radi? I neki od sinova Israilovi su povjerovali, a drugi nisu. Pa smo mi one koji su povjerovali protiv neprijatelja njihova pomogli i oni su pobjedili. Petak. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ono što je na nebesima i ono što je na zemlji hvali Allaha, vladara, svetoga, silnoga, mudroga. On je neukima poslao poslanika, jednog između njih, da im ajete njegove kazuje i da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti nauči, jer su prije bili u očitoj zabludi. I drugima koji im se još nisu priključili, on je silni i mudri. To je Allahova milost koju on daje onome kome hoće, a u Allaha je milost velika. Oni kojima je naređeno da prema Tevratu postupaju, pa ne postupaju, slični su magarcu koji knjige nosi. O, kako su loši oni koji poriču Allahove ajete. Allah neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. Reci: o Jevreji, ako tvrdite da ste vi od svih ljudi jedini Allahovi miljenici, onda smrt poželite ako istinu govorite. A zbog onoga što ruke njihove čine, neće nikad poželjeti. Allah dobro zna nevjernike. Reci: smrt od koje bježite zaista će vas stići. Zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti, i on će vas o onom što ste radili obavijestiti. O vjernici, kad se u petak na molitvu pozove, kupoprodaju ostavite i pođite da molitvu obavite, to vam je bolje, neka znate. A kad se molitva obavi, onda se po zemlji raziđite i Allahovu blagodat tražite i Allaha mnogo spominjite, da biste postigli što želite. Ali kad oni kakvu robu trgovačku ili veselje ugledaju, pohrle mu i tebe ostave sama da stojiš, reci:
ono što je u Allaha bolje je i od veselja i od trgovine, a Allah najbolju opskrbu daje. Licemjeri. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kad ti licemjeri dolaze, oni govore: mi tvrdimo da si ti zaista Allahov poslanik i Allah zna da si ti zaista njegov poslanik. A Allah tvrdi i da su licemjeri pravi lašci. Oni se iza zakljetvi svojih zaklanjaju, pa od Allahova puta odvraćaju. Ružno je doista kako postupaju. To je zato što su vjernici bili, pa nevjernici postali, i onda su im srca zapečaćena, pa ne shvaćaju. Kad ih pogledaš, njihov izgled te ushićuje. A kad progovore, ti slušaš riječi njihove, međutim, oni su kao šuplji i naslonjeni balvani i misle da je svaki povik protiv njih. Oni su pravi neprijatelji, pa ih se pričuvaj. Allah ih ubio, kuda se odmeću. A kad im se rekne: dođite, Allahov poslanik će moliti da vam se oprosti, oni glavama svojim tresu i vidiš ih kako nad mene odbijaju. Isto im je, molio ti oprosta za njih ili ne molio. Allah im zaista neće oprostiti. Allah doista narodu nevjerničkom neće na pravi put ukazati. Oni govore: ne udjeljujte ništa onima koji su uz Allahova poslanika da bi ga napustili. A blaga nebesa i zemlje su Allahova, ali licemjeri neće da shvate. Oni govore: ako se vratimo u Medinu, sigurno će jači istjerati iz nje slabijeg, a snaga je u Allaha i u poslanika njegova i u vjernika, ali licemjeri neće da znaju. O vjernici, neka vas imanja vaša i djeca vaša ne zabave od sjećanja na Allaha, a oni koji to učine, bit će izgubljeni. I od onoga čime vas mi opskrbljujemo, udjeljujte prije nego nekom od vas smrt dođe, pa da onda rekne: Gospodaru moj, da me još samo kratko vrijeme zadržiš, pa da milostinju udjeljujem i da dobar budem. Allah sigurno neće ostaviti u životu nikoga kome smrtni čas njegov dođe, a Allah dobro zna ono što vi radite. Samo obmana. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ono što je na nebesima i ono što je na zemlji hvali Allaha. Njemu vlast i njemu pohvala. On sve može. On vas stvara, pa ste ili nevjernici ili vjernici. Sve što vi radite, Allah dobro vidi. On je nebesa i zemlju mudro stvorio i on vama obličje daje i likove vaše čini lijepim i njemu će se sve vratiti. On zna šta na nebesima i na zemlji postoji i zna šta krijete i šta pokazujete. Allah zna svačije misli. Zar do vas nije doprla vijest o onima koji još davno nisu vjerovali, pa su kobnost postupka svoga iskusili, a još ih i patnja nesnosna čeka? Zato što su govorili kad su im poslanici njihovi jasne dokaze donosili: zar da nas ljudi upućuju? I nisu vjerovali i glave su okretali. Allahu nije niko potreban, Allah nije ni o kome ovisan, on je jedini hvale dostojan. Nevjernici tvrde da neće biti oživljeni. Reci: hoćete, gospodara mi moga, sigurno ćete biti oživljeni, pa o onom što ste radili doista biti obavješteni, a to je Allahu lahko. Zato vjerujte u Allaha i poslanika njegova i u svjetlo koje objavljujemo. Allah dobro zna ono što vi radite.
A onoga dana kada vas on na onom svijetu sakupi, to će biti dan kad će vam biti jasno da ste sami sebe obmanuli. I on će preći preko hrđavih postupaka onoga koji je u Allaha vjerovao i dobra djela činio. I uvešće ga u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći. U njima će vječno i zauvijek boraviti. To će uspjeh veliki biti. A oni koji nisu vjerovali i koji su ajete naše poricali, bit će stanovnici u vatri, u njoj će vječno ostati, a to će užasna sudbina biti. Nikakva nevolja se bez Allahove volje ne dogodi, a on će srce onoga koji u Allaha vjeruje uputiti. Allah sve dobro zna. I pokoravajte se Allahu i poslaniku njegovu. A ako leđa okrenete, pa poslanik naš je jedino dužan da jasno objavljuje. Samo je Allah Bog. I neka se vjernici samo u Allaha pouzdaju, o vjernici. I među ženama vašim i djecom vašom doista imate neprijatelja, pa ih se pričuvajte. A ako preko toga pređete i opravdanje prihvatite i oprostite, pa i Allah prašta i samilostan je. Imanja vaša i djeca vaša su samo iskušenje, a u Allaha je nagrada velika. Zato se Allaha bojite koliko god možete i slušajte i pokoravajte se i milostinju udjeljujte za svoje dobro. A oni koji budu sačuvani gramzljivosti, bit će ti koji će uspjeti. Ako Allahu drage volje zajam date, on će vam ga mnogostruko vratiti i oprostit će vam, jer Allah je blagodaran i blag. Poznavalac je nevidljivog i vidljivog svijeta, silni i mudri. Razvod braka. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjerovjesniče, kad tjednete žene da pustite, vi u vrijeme kad su čiste pustite, a onda vrijeme koje treba da prođe brojite i Allaha, gospodara svoga bojte se. Ne tjerajte ih iz stanova njihovih, a ni one neka ne izlaze, osim ako očito sramno djelo učine. To su Allahovi propisi. Onaj koji Allahove propise krši, sam sebi nepravdu čini. Ti ne znaš. Allah može poslije toga priliku pružiti. I dok traje vrijeme određeno za čekanje, vi ih ili na lijep način zadržite, ili se velikodušno od njih konačno rastavite i kao svjedoke dvojicu vaših pravednih ljudi uzmite i svjedočenje Allaha radi obavite. To je savjet za onog koji u Allaha i u onaj svijet vjeruje, a onome koji se Allaha boji, on će izlaz naći. I opskrbit će ga odakle se i ne nada. Onome koji se u Allaha uzda, on mu je dosta. Allah će zaista ispuniti ono što je odlučio. Allah je svemu već rok odredio. A one žene vaše, koje su nadu u mjesečno pranje izgubile, i one koje ga nisu ni dobile, one treba da čekaju 3 mjeseca, ako niste znali. Trudne žene čekaju sve dok ne rode, a onome ko se Allaha boji, on će sve što mu treba učiniti dostupnim. To su eto Allahovi propisi koje vam on objavljuje. A onome ko se bude Allaha bojao, on će preko ružnih postupaka njegovih preći i još mu veliku nagradu dati. Njih ostavite da stanuju tamo gdje i vi stanujete, prema svojim mogućnostima, i ne činite im teškoće zato da biste ih stjesnili. Ako su trudne, dajte im izdržavanje sve dok se ne porode. A ako vam djecu doje, onda im dajte zasluženu nagradu, sporazumijevši se međusobno na lijep način. A ako nastanu razmirice,
neka mu onda druga doji dijete. Neka imućan prema bogatstvu svome troši, a onaj koji je u oskudici prema tome koliko mu je Allah dao. Jer Allah nikog ne zadužuje više nego što mu je dao. Allah će sigurno poslije tegobe olakšicu dati. A koliko se sela i gradova oglušilo o naređenja gospodara njihova i poslanika njegovih, mi ćemo od njih zatražiti da nam potanko račun polože i užasnom kaznom ćemo ih kazniti. Oni će pogubnost postupaka svojih iskusiti i propast će njihov kraj biti. Allah je za njih neizdržljivu patnju pripremio. Zato se bojte Allaha, ovi koji ste razumom obdareni, vi koji vjerujete. Allah vam je već poslao slavu, poslanika, koji vam Allahove ajete jasne kazuje, da bi iz tmina na svjetlo izveo one koji vjeruju i dobra djela čine, a onoga koji bude u Allaha vjerovao i dobro činio, uvešće u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći i vječno i zauvijek će u njima ostati. Divnu će mu opskrbu Allah davati. Allah je 7 nebesa i isto toliko zemalja stvorio. Njegovo naređenje na sve se njih odnosi, a nek znate da je Allah kadar sve i da Allah znanjem svojim sve obuhvaća. Zabrana. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O vjerovjesniče, zašto sebi uskraćuješ ono što ti Allah dozvolio, u nastojanju da žene svoje zadovoljiš? Allah prašta i samilostan je. Allah vam je propisao kako da svoje zakletve iskupite. Allah je vaš gospodar, on sve zna i mudar je. Kad je vjerovjesnik jednoj od svojih žena jednu tajnu povjerio, pa je ona odala, Allah je to njemu otkrio, on joj je bio jedan dio kazao, a ostalo prešutio. I kad je on s tim nju upoznao, ona je upitala, a ko ti je to kazao? On je rekao, kazao mi onaj koji sve zna i kome nije skriveno ništa. Ako vas dvije učinite pokajanje Allahu, pa vi ste bile učinile ono zbog čega je trebalo da se pokajete. A ako se protiv njega udružite, pa Allah je zaštitnik njegov i Džibril i čestiti vjernici, najposlije i svi meleki će mu na pomoći biti. Ako vas on pusti, gospodar njegov će mu dati umjesto vas boljih žena od vas, odanih Allahu, vjernica poslušnih Allahu, pokajnica koje se Allahu pokoravaju, poste, udovica i djevojaka. Ovi koji vjerujete, sebe i porodice svoje čuvajte od vatre, čije će gorivo ljudi i kamenje biti i o kojoj će se meleki strogi i snažni brinuti, koji se onome što im Allah zapovijedi neće opirati i koji će ono što im se naredi izvršiti. Ovi koji niste vjerovali, danas se ne pravdajte, kažnjavate se samo za ono što ste zaslužili. Ovi koji vjerujete, učinite pokajanje Allahu iskreno, da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći uveo na dan u kojem Allah neće osramotiti vjerovjesnika i one koji su zajedno s njim vjerovali. Svjetlo njihovo će ići ispred njih i njihove desne strane. Gospodaru naš, govorit će oni, učini potpunim svjetlo naše i oprosti nam, jer ti doista sve možeš. O vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i licemjera i budi strog prema njima. Njihovo prebivalište bit će džehennem, a užasno je to boravište.
Allah navodi kao pouku onima koji ne vjeruju ženu Nuhovu i ženu Lutovu. Bile su udate za dva čestita roba naša, ali su prema njima licemjerne bile i njih dvojica im neće ništa moći kod Allaha pomoći i reći će se: ulazite vas dvije u vatru sa onima koji ulaze. A onima koji vjeruju, Allah kao pouku navodi ženu Faraonovu kad je rekla: Gospodaru moj, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu i spasi me od Faraona i mučenja njegova i izbavi me od naroda nepravednog. I Merjemu, kćer Imranovu, koja je nevinost svoju sačuvala, a mi smo udahli u nju život i ona je u riječi Gospodara svoga i knjige njegove vjerovala i od onih koji provode vrijeme u molitvi bila. Istinu je rekao uzvišeni Allah.